Dobar dan svima. Evo jedan video za ostatak iz prošle godine kojeg sam naumio snimiti odmah iz onog videa o robotaksijima, jer je, ajmo reći, na neki način povezan sa tim videom, odnosno promišljanje iz jednog videa se prenosi i na drugi video, ali nije ništa hitno, pa sam ga ostavio, kako sam onda i u jednom videu rekao, za iza nove godine, pa ću ga napraviti evo danas. Naime, radi se o još jednoj novoj tehnologiji, radi se o robokamionu. Tako sam ga ja prozvao, službeno se zove autonomno vozilo, autonomni kamion, ali to nikom ništa ne znači, malo onako komplicirano zvuči, pa ćemo ga za potrebe ovoga videa zvati robokamion. Švedska tvrtka Scania napravila je ovu inovaciju i pustila je u probni rad 2021. godine, negdje u 5. mjesecu. Inače, ostavit ću vam link sa njihove službene stranice gdje možete pročitati sve o tom projektu, pogledati prezentacijski video toga svega, tako da ja ću vam to samo ukratko ovako prezentirati, ali ne to, nego nešto što kroz to želim poručiti i reći. Dakle, pustili su u pogon taj probni pilot projekt jednog kamiona koji je vozio sa 2 inženjera u kabini sa autonomnim upravljanjem, odnosno sa upravljanjem na daljinu. Oni su unutra bili, samo su bilježili greške i nedostatke na nekoj dionici između dva grada u udaljenosti 70 km. Taj prvi pilot projekt i taj probni rad tog projekta nije završio slavno, jer je bilo jako puno grešaka i problema prilikom vožnje tog kamiona. Tako da su ga vratili na nekakvu doradu i nakon godinu dana dorade pustili su 2 komada, odnosno dobili su od neke švedske agencije dozvolu da 2 takva kamiona, opet sa 2 inženjera u kabinama, voze na dionici između 2 grada na dionici od 300 km. To je bilo u 5. mjesecu prošle godine. E sad, ovdje nije poanta ovog videa ova inovacija i ovaj tehnološki napredak, ova tehnologija ili kako god to zvali, nego isto ono što sam rekao i kod robotaksija, to je da se stvara i da se treba gledati na ove stvari, da se stvara društvo bez ljudi. Da se lagano sa svih strana stvara društvo u kojem će ljudi kao nekakvi djelatnici društva, kao nekakvi faktori koji će obavljati nekakve poslove, biti sve manje i manje potrebni. Oni su ovaj projekt opravdali time da u Švedskoj kronično fali vozača kamiona. Ja iskreno u to ne vjerujem, a s obzirom da ovdje ima ljudi iz Švedske, a ima nekakvih vozača kamiona, koliko se sjećam, za koje ne znam iz kojih su država, pa bi molio, ako neko ima baš informaciju o tom tržištu vozača kamiona, prvenstveno iz Švedske, da li postoji tu deficit radnika, pa onda iz neke druge države, neka slobodno napiše u komentaru. Baš me zanima da li je ta informacija istinita ili je to samo još jedno u nizu njihovih objašnjenja za proboj nekih ovakvih vrsta tehnologija. Ali ono što je ovdje bitno i što ja želim s ovim reći je to da, još ću jedanput reći, plan Svjetskog gospodarskog foruma je da do 2025. godine 50% radnih sati na cijelome svijetu bude automatizirano. Znači, u određenom postotku, ne znam kako se to točno računa, ali nije da će 50% ljudi na svijetu ostati bez posla, ali vrlo vjerojatno da će to oduzeti posao između 20 i 30% ljudi na cijelome svijetu. E sad, oni ovo naravno opet opravdavaju da digitalizacija, automatizacija, robotizacija i takve stvari neće raditi štetu, nego će ljudima donesti još više posla.
Sad ja, pa vjerojatno i svi drugi, pitate se, pa kako sad, čekaj. Znate kako? Donijet će još više posla, jer će jedina branša i jedina radna mjesta i jedina zaposlenja, ne jedina, ali ajmo reći u većini, biti u IT sektoru. Znači, tražit će se IT stručnjaci u raznim područjima, softverski inženjeri, robotičari, ne znam, sistemski inženjeri, ovakve i onakve struke, sve vezano na tu branšu. I sad oni kažu da bi svi ovi, recimo, koji voze taksi i koji voze kamione i ostala druga vozila, nakon, ne znam, 5, 10, 15 i više godina rada, trebali bi se prekvalificirati za takvu vrstu zaposlenja, trebali bi se obučavati i izučavati i naučiti o tim stvarima, znači sve u određenoj branši IT sektora ili možda u robotizaciji, automatizaciji, i onda prvi put u životu s takvim znanjem konkurirati na tržištu rada sa, recimo, mlađim naraštajima koji će sa tim u nekom tamo negdje normalnom društvu, ako ono zaživi, koji će se s tim rađati otkad znaju za sebe. Sad, realno, po svim parametrima, znate koliko će ljudi napraviti od tih, recimo, vozača kamiona i tih vozača taksija, koliko će ići u takvu vrstu prekvalifikacije? Pa ne znam, 1%. Znate koliko imaju šanse sa tim klincima koji su u naletu i koji odrastaju s takvim tehnologijama? Imaju 1% šanse. Tako da to je još jedna u nizu pila naopako gdje oni ništa ne brane, gdje je sve za naše dobro, a u biti kad malo zagrebete ispod površine i kad pogledate cijelu priču s nekakve realne strane, onako bez emocija, sa čisto znanjem i parametrima koje imate na raspolaganju, vidite da ta priča nimalo ne pije vode u praksi. U teoriji da, ali u praksi vrlo vjerojatno ne. Eto, toliko od mene za danas. Ovaj video prezentacijski sa stranice službene od Scania o ovom robokamionu ostavit ću vam i sa tekstom opisa cijelog projekta u opisu ovoga videa. Lijep pozdrav svima i čujemo se i vidimo. Bok!